oprostite svim youtuberima, ja sam mislio da je napraviti video od 10 minuta mači i kašari. Zapravo nije bio. Stvarno, svaka im čast, treba ovo jako puno truda i znoja. Istraživao sam mjesecima kako napraviti, zašto napraviti, s čime napraviti, bla, ali u praksi traje i traje. Tako da sam odlučio da ću stavljati uglavnom kratke videe, shortove, dok se jednostavno ne uhodam ili dok ne nađem ekipu s kime mogu sve raditi. Naravno, uploadat ću i stvari koje sam stvarno htio, reportaže raznih mjesta, događaja, ljudi. Imam već u planu napraviti i intervju. Danas idem u japanskoj crkvi vidjeti obred, pa ručat s njima i pričat, pa nakon toga i otići probat sumo, hrvanje, pa opet čuti priču od direktora koji se bavi s time, još možda i nešto napraviti s njime. Uglavnom, svaki dan mi je kao da sam u YouTube, ali sam to i onda nakon toga obratiti i stavljati na internet, čovječe. Tako da očekujte shortove i ponekad ću ubaciti duge. Svakako ću i uploadati ove duge od 10 minuta. U ovom sadašnjem ritmu života najbolje je da svako malo izbacujem kratke vijesti, pa da čisto vidite dojam života u Japanu. Bok!